Do reči, poštovani, pre svega čestitke Splitu na pobjedi. Nerazumljiv pat moje momčadi poslije 1-0 i 3-4 izgledne 100% prilike. Dopustili smo si neobjašnjiv pat u igri i onda na kraju nesmotrenost u posljednoj minuti. Umjesto da završimo utakmicu pobjeda, velika katastrofa, ispati skup. Pitanje molim. Što je po vama uzrok pada u tih zadnjih pola sata i jesu li izmjene koje ste napravili razbile ritam koji ste imali do 60. minuta? To šta sve je, to ćemo analizirati. Izmjene svakako nisu uradili to što bi trebale, pošto smo pali u igri. A nismo ni prije igrali onih prvih 10-15 minuta, jer smo igrali, imali šanse, onda su se igrači opustili, pre svega u sredini. Nije bilo dosta sudjelovanja između vezne linije i napadača. Pomislite li se otkaz? A tu trebate pitati u vodstvu kluba, nisam to ja zato. Treneru, nekoliko ste puta već tijekom sezone govorili o egoističnosti koja dolazi povremeno do izražaja u momčadi. Pa bih vas molio da prokomentirate jednu situaciju u Kožulja kad je imao Saida samo na drugoj stativi, odlučio se pucati da je dodao, vjerojatno bi sve bilo riješeno i sad bi bilo drugačije raspoloženje. Pa to je bilo 2-3 puta posle toga. Imali smo situaciju 4-1. Umjesto da završimo, igrači nerazumljivo hoće sami da postignu zgoditak ili neprecizno ne dodaje, umjesto da smireno završimo utakmicu. Zaista vruće sam još glave i neću ništa sad od igrača. Moraš, sad je već sljedeća utakmica u Koprivnici, vrlo teška utakmica. Ma, situacija svakako nije dobra. Posle izuzetno dobre igre protiv Intera, za dva dana tolika promjena u glavama nekih igrača, ja kažem, ono što je s prve ubilo nas, to što nismo dodali normalne balune koje smo trebali završiti situaciju. Jedni igrači nisu se trudili kao prošli utakmici, onda veliki šok u posljednjoj minuti i tu su psihički potpuno pali. Onda još to isključenje Tudora i tu mislim da je to glavni uzrok za ispadanje u kupu.